Bit će formirana još jedna jedinica koja će biti unutar MUP-a, koja će biti jedinica za lokalnu zajednicu, dakle djelovanje policije u lokalnoj zajednici, naslonjena na ono sve što je struka i profesija. Općina Novo Sarajevo je u dogovoru sa nadležnom policijskom upravom provela niz projekata s ciljem povećanja sigurnosti. Postavljani su video nadzori na nekim institucijama, osvjetljene zone gdje su česta krivična djela. Rezultata ima,